Javna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Dubrovačko-neretvanske županije izabrana je za nacionalnog koordinatora i organizatora natjecanja Hrvatsko stablo godine za sljedeće 3 godine. Aktivnosti i priprema za taj europski projekt kojemu se Hrvatska priključila prošle godine predstavljene su na konferenciji za novinare. Nila Miličić-Vukosović. Javna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Dubrovačko-neretvanske županije za 2018. godinu za natjecanje Europsko stablo godine kandidirala je platanu na trgu u Trstenom. Ravnatelj ove javne ustanove Ivica Grilec. Europsko stablo godine je natjecanje koje ističe značaj starih pojedinačnih stabala u prirodnoj i kulturnoj baštini Europe koje zaslužuju našu posebnu brigu i osobitu zaštitu. Naglašava važnost pružanja usluga stabala u ekosustavu. Ne fokusira se samo na ljepotu, veličinu i dob pojedinih stabala, već je naglasak na priču o stablu i njegove povezanosti sa ljudima, odnosno lokalnom zajednicom. Europsko stablo godine je finale natjecanja sastavljeno od stabala pobjednika nacionalnih natjecanja. Svake godine na tom natjecanju sudjeluje desetine tisuća ljudi, a broj uključenih zemalja se povećava iz godine u godinu. Organizatori natjecanja su Environmental Partnership Association, the European Land Owners Organization, TerraPark, u suradnji s Europskom komisijom pod nadležnošću povjerenika gospodina Karmena Vele, Europske komisije za okoliš, pomorstvo i ribarstvo. Cilj natjecanja je promocija biološke raznolikosti i prirodnih bogatstava diljem Republike Hrvatske i Europske unije, jasno. Kroz natjecanje nastojimo promocijom priča o pojedinim stablima ukazati na život prirode i lokalne zajednice, važnost očuvanja bioraznolikosti i utjecaj stabala s posebnim naglaskom na važnost očuvanja šuma i šumskih ekosustava. U predstavljanju projekta u ime partnera sudjelovao je prodekan Šumarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, profesor dr. Mario Božić. Prema podacima nacionalne inventure šuma, u Republici Hrvatskoj šuma i šumskog zemljišta se rasprostranjuje oko 45% teritorije države, odnosno cirka 2,6 milijuna hektara. 2015. godine smo proslavili 250. obljetnicu organiziranog šumarstva u Hrvatskoj, a kao temeljni postulat u šumarstvu Hrvatske od samih početaka organiziranog šumarstva prihvaćeno je načelo potrajnog gospodarenja šumama, po kome se gospodare i danas. To potrajno gospodarenje, to bi bio pandan danas, ono što volimo reći, održivi razvoj. Potrajno gospodarenje rezultiralo je očuvanim šumama sa bogatom biološkom raznolikošću, sa mnogo zaštićenih prirodnih objekata te vrhunskom drvnom sirovinom. Javnoj ustanovi za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Dubrovačko-neretvanske županije čestitao je na konferenciji za novinare župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslavić na izboru za koordinatora akcije za Hrvatsku. To je priznanje svakako našoj ustanovi. Zahvaljujem gospođi Dubravki Šuici, zastupnici u Europskom parlamentu, koja je na neki način inicirala da i Hrvatska uđe u natjecanje za drvo godine Europe. Dobro je da je platan u Trstenome kandidiran za drvo Europe. Doista, evo, svjedočimo kako to drvo već od, 15. stoljeća tamo raste, razvija se i predstavlja doista jedan simbol ne samo Trstenog, nego i cijelog našeg područja. I naravno, tu ćemo se prisjetiti velike akcije sanacije toga drva. Znamo da su tamo padale grane i da je to bilo opasno za onaj trg na kojem se platana nalazi. No evo, angažmanom grada Dubrovnika i stručnjaka iz inozemstva to je drvo sanirano i sad se može dakako uživati u ne samo pogledu na drvo, nego i u hladu toga drva koje sad nije više opasno za ljude. Javno glasovanje za projekt i platan u Trstenome odvijat će se od 1. do 28. veljače, a pobjednik će biti proglašen 21. ožujka u Briselu. Svi stanovnici naše županije, a i Hrvatske, mogu glasovati putem SMS poruka, a više informacija o samom glasovanju bit će dostupno na www.stablogodine.com od 25. siječnja. Javna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Dubrovačko-neretvanske županije izabrana je za nacionalnog koordinatora i organizatora natjecanja Hrvatsko stablo godine za sljedeće 3 godine. Aktivnosti i priprema za taj europski projekt kojemu se Hrvatska priključila prošle godine predstavljene su na konferenciji za novinare. Nila Miličić-Vukosović.
Javna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Dubrovačko-neretvanske županije za 2018. godinu za natjecanje Europsko stablo godine kandidirala je platanu na trgu u Trstenom. Ravnatelj ove javne ustanove Ivica Grilec. Europsko stablo godine je natjecanje koje ističe značaj starih pojedinačnih stabala u prirodnoj i kulturnoj baštini Europe koje zaslužuju našu posebnu brigu i osobitu zaštitu. Naglašava važnost pružanja usluga stabala u ekosustavu. Ne fokusira se samo na ljepotu, veličinu i dob pojedinih stabala, već je naglasak na priču o stablu i njegove povezanosti sa ljudima, odnosno lokalnom zajednicom. Europsko stablo godine je finale natjecanja sastavljeno od stabala pobjednika nacionalnih natjecanja. Svake godine na tom natjecanju sudjeluje desetine tisuća ljudi, a broj uključenih zemalja se povećava iz godine u godinu. Organizatori natjecanja su Environmental Partnership Association, the European Landowners Organization, TerraPark, u suradnji s Europskom komisijom pod nadležnošću povjerenika gospodina Karmena Vele, Europske komisije za okoliš, pomorstvo i ribarstvo. Cilj natjecanja je promocija biološke raznolikosti i prirodnih bogatstava diljem Republike Hrvatske i Europske unije, jasno. Kroz natjecanje nastojimo promocijom priča o pojedinim stablima ukazati na život prirode i lokalne zajednice, važnost očuvanja bioraznolikosti i utjecaj stabala s posebnim naglaskom na važnost očuvanja šuma i šumskih ekosustava. U predstavljanju projekta u ime partnera sudjelovao je prodekan Šumarskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, profesor dr. Mario Božić. Prema podacima nacionalne inventure šuma, u Republici Hrvatskoj imamo šuma i šumskog zemljišta se rasprostranjeno oko 45% teritorije države, odnosno cirka 2,6 milijuna hektara. 2015. godine smo proslavili 250. obljetnicu organiziranog šumarstva u Hrvatskoj, a kao temeljni postulat u šumarstvu Hrvatske od samih početaka organiziranog šumarstva prihvaćeno je načelo potrajnog gospodarenja šumama, po kome se gospodare i danas. To potrajno gospodarenje, to bi bio pandan danas, ono što volimo reći, održivi razvoj. Potrajno gospodarenje rezultiralo je očuvanim šumama sa bogatom biološkom raznolikošću, sa mnogo zaštićenih prirodnih objekata te vrhunskom drvnom sirovinom. Javnoj ustanovi za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode Dubrovačko-neretvanske županije čestitao je na konferenciji za novinare župan Dubrovačko-neretvanski Nikola Dobroslavić na izboru za koordinatora akcije za Hrvatsku. To je priznanje svakako našoj ustanovi. Zahvaljujem gospođi Dubravki Šuici, zastupnici u Europskom parlamentu, koja je na neki način inicirala da i Hrvatska uđe u natjecanje za drvo godine Europe. Dobro je da je platan u Trstenome kandidiran za drvo Europe. Doista, evo, svjedočimo kako to drvo već od, 15. stoljeća tamo raste, razvija se i predstavlja doista jedan simbol ne samo Trstenog, nego i cijelog našeg područja. I naravno, tu ćemo se prisjetiti velike akcije sanacije toga drva. Znamo da su tamo padale grane i da je to bilo opasno za onaj trg na kojem se platana nalazi. No evo, angažmanom grada Dubrovnika i stručnjaka iz inozemstva, to je drvo sanirano i sad se može dakako uživati u ne samo pogledu na drvo, nego i u hladu toga drva koje sad nije više opasno za ljude. Javno glasovanje za projekt i platan u Trstenome odvijat će se od 1. do 28. veljače, a pobjednik će biti proglašen 21. ožujka u Briselu. Svi stanovnici naše županije, a i Hrvatske, mogu glasovati putem SMS poruka, a više informacija o samom glasovanju bit će dostupno na www.stablogodine.com od 25. siječnja.